Kod vas, kako ste, nadam se da ste fini, da ste mi opušteni da je sve kosti pitopi, da mi uživati u životu ja se iskreno trenutno osjećam kao govno znači, glava me ubija razbija me, sine a znam da nema ništa u njoj u ovoj mojoj velikoj glavi plus, ljudi moji, u isto vrijeme kijam, kašljem i prdim a prdim, sine, moj kotvor evo i dalje se soba nije izluftirala koliko ja, sine, prdim, to je nehumano e, ubija me sve kosti ti me bole, sine moji, tako sam se prehladio, to je nevjerojatno. a to je zato koji genijalac u tri ujutru na autobuskoj stanici u Prsluku, pa i treba, brate, da se razbolim, doktora, bio bih zbog slagića danas veselo, o oh majku. I ozdravo moju familiju, KFC 24, ovaj najveći igrici u svemiru. Danas, draga moja i dragi moji prijatelji, ću napraviti jednu od najvećih gluposti u istoriji KFC-a. Tako da, obavljamo bacite like za današnji kontent. A pre nego što napravim najveću glupost u KFC-u, želim, ljudi moji, sa vama zajedno da prokomentarišemo šta nam je to, ljudi moji, došlo novo u ovom Viter Festival eventu. Prvo otvorit ćemo ovaj pek, a u ovom peku je došla potpuno nova, savršena, prelepa kartica. Došlo je, mada, fucking savršeni. Nemanja Vidić, gledaj kako je prelep sine moj, A, baci hiljadu lajkova i <laughs> počinjemo balkanske ikone i glavni kapiten naših balkanskih ikona će biti ova kartica, kako joj ovaj Vidić prelep sine moj, ne znam koliko košta, koliko ovdje da košta, kupit ću ga, ako želiš balkanske ikone, baci lajk, like. savršeni Vidić je došao, ali to nije sve, to nije sve, došao je prelep i savršeni Vidić, ja se nadam sad kad otvorim ovaj pack da ovdje neće biti neke bronze, silver kartica, nego da će biti Vidić, klasično će biti 80 Uh, ja nisam htio IEJ 83, ja sam htio 92 vidića, jel kontaš je <laughs> Oj pekovi su očajni, tužni su pekovi, ali zato ovdje imamo još tužnije pekove! <laughs> U ovim još tužnijim pekovima, ljudi moji, došlo je bada fucking 95 blank. Kakva kartica, sine moj uh, Ja sam dobijao brdo francuza iz ovih pekova, ali ono... <laughs> как ја би волел ок французе да добием искрено, а знаете кој би французе яко да добием? Майко мила, 101 pace, on već ima 101 pace, zamisli da ga ran kapo je sine imao bi 160 pace, brate mili, ovo kartica je nenormalna, koliko je lik dobar, 95 motherfucking kilija nebo, pe... ova kartica ubija, ova kartica je savršena sine, iskreno napaljen sam, jedva čekam da otvoram pekove, bit će ljudi otvaranje ovih pekova, bit će totalno ludilo, napadamo, ima čak i griliš, ima i, I osimen ima, vidi došao osimen brat u Osimen ima dobru karticu Sine, ima tu dosta igrača koji imaju brutalne kartice, ima i Delikt, tu je naravno Vidić, ima dosta dobri kartica, realno kad pogledaš, šta je ovdje došlo umjesto Linekera, i dalje je tu Lineker, <laughs> ja sam mislim da će doći nešto umjesto Linekera, meni nije jasno zašto ovo oni i dalje nisu promenili, to mi apsolutno nije jasno, pošto se sve restartovalo, danas je četvrtak, što ovo nisu ljudi moji restartovali, to mi apsolutno nije jasno, ja se nadam da će se ovo restartovati danas, da dođu tu neke druge kartice, nešto dru drugo, je li ovo jako smešno i neozbiljno od strane Jelja. <laughs> ja mislim da je to to. Došo je ovaj tim B, tako da, e tako je, došao je tim A i tim B, sljedeći tim C. Ja se nadam da će u timu C biti motherfucking Messi, ali ovdje ima jako dosta dobri kartica, tako da GG za FIFA, GG za Jelj, ovaj winter event jedan od boljih eventa definitivno. Ja se nadam da će posle winter eventa doći još neki bolji event, o tom ćemo pričati sutra. A sad, šta ja želim ljudi moji da uradim? <laughs> ja sam usto i danas ću da potrošim sve moje coinse, znači svih 257 miliona coinsa, još plus ću imati još dodatno coinsa, zato što debili i kreten hoću da prodam kasiljasa. <laughs> hoću kasiljasa, i ako nisam mislio da prodajem kasiljasa, kasiljasa je brutalna, ako mene pitaš, savršena je kartica, ali nešto u mojoj glavi se probudilo i sad ću da prodam kasilja sa dojuče sam imao 94 tim, danas imam 92 tim, klasična klasična budala, šta ja radim, šta ja radim ja sam totalno neozbiljan, majke ja, ja nisam normalan, majke, mene treba zatvoriti negde, sine moj, meni ne, ne treba dati da uđem u jej, više nikada, čovječe, znači treba mi to zabraniti, prvo što želim, ljudi moji jeste da prodam uh, njega <laughs> za 40 kupio sam ga za nekih 20 možda, tako da bit će profit bit će profit za 40 i 300 pa nema pojma ne, nemoj, ajde za 40 da se što brže proda, volim ovo, samo da se proda, bitno je da se on proda, a kad se on proda, ljudi moji, mi se čujemo kad se on proda, ili sad da vam kažem šta hoću, ajde sad ću da vam kažem šta hoću, idemo filter, idemo ovako da stavim 95, <laughs> hoću da kupim 95 karticu, samo ne znam koga ću da kupim, mislim, imam ideju, molim, zašto mi nisi očito, what the, f aha, ovo je moje, ček, ček, ovo je my team, bože me, sačuvaj, Ovdje treba da idem, Jest sam lud po neki put, znači ja se izvijem, ljudi, ako mi danas izleti nešto ili bude neki lapsus, to je zato što sam ljudi mnogo bolestan i nije mi do života i pošto sam ja bolestan i pošto ja trudim da bolestan izbacujem kontent, vi ovaj video podržite lajkom. Like <laughs> Prvo, ljudi moji, što ja želim, e, jeste... E, Uff, iskreno kupio bi ovog Mbappéa samo da ga ima na marketu. Iskreno, baš bi kupio Kylian Mbappéa da ga ima na marketu, a pošto njega ljudi moji nema na marketu, hteo sam iskreno i Messija da kupim. Mislim da bi imao dosta para kad se proda ovaj Casillas. Ali ono, realno, mesija isto nema Apsolutno na marketu I onda su ljudi moji skonto Što ja ne bi kupio Cristiano Ronalda Mislim, realno, ne znam ili bi još neka brutalna kartica U, ima Puškaš Čekaj da vidim koliko Puškaš Mislim, ono, ja planiram rank upujem kristijana na 98 Tako da Puškaš nije nešto skup na 98 A, Nije ni moj brat Salah skup Tako da, iskreno, ljudi moji Ja ću kupiti 95 Ronalda Koliko god da sam nenormalan koliko, koliko god da sam lud Ja ću kupiti Ronalda, sigurno, 100% ga ima na marketu marketu, samo ovaj moj kasiljac da se proda, da uzem coinse i kupujemo mada fucking Cristiana Ronalda jedan kroz jedan, a će danas i klik biti apsolutno veseo. <laughs> Evo ga ljudi, izgleda se brat Kasiljas prodao, GG za brata Kasiljasa, iskreno nisam ga prodao za 39-40 milijona, nego sam odlučio da ga prodam za 37 miliona, što pre da se proda, ali nemam živaca da čekam. Brate, kako ovaj je i dere na porezu, to nije normalno, imamo trenutno 291 milijon i sad ljudi moji... Klasično kupujemo, mada, fucking Ronalda, znači nebitno, totalno nebitno, ponudit ću i 284 miliona samo da kupim Ronalda, bukvalno, znači, ili da ponudim malo manje, <laughs> da ponudim ja 280, ne, ma idemo, idemo na najveću cifru, pa realno, bra. ne, idemo na najveću cifru, brate. 284 i to je to, bukvalno, ne zanima me, ja se nadam da će se ljudi moji kupiti, bio je malo pre jedan, izgleda da neko kupio, pu jebe mu majku, sad ću morat da čekam, ja najviše mrzim da čekam, iskreno, ništa ljudi, Ronaldo se kupuje, spisko sam sve milijune da kupim Ronalda ja sam debil, rođeni debil, bravo za mene, vacite like, recite da dragička, dobro je Ronaldo se kupio za pet minuta, nisam morao dugo da čekam, GG, evo ga, 95 odne seri mother fucking Cristiano Ronaldo šta ja radim šta ja kupujem zine potrošio sam 284 miliona da kupim Ronalda i Ronaldo upada sad u moju ovu jadnu ekipu. <laughs> moram, moram, moram nekako poboljšati ekipu, vjerojatno ću kupiti drugog golmana ili ću uzeti nekog 89 golmana pa ću ga rank upovati. Trenutno mi je tim 93 i mi klasično rank upujemo Ronalda. Sve trošim da rank upujem Ronalda. Ne znam koliko ću uspjeti da ga podignem. Znači, zanima me tačno da li ću ga podići onako baš, baš ili ću ga podići onako. Znači, 97 znači 97 ja mislim da ću moći do 98 ne vjerujem da ću moći da ga dignem do 99 znači nema teoretske šanse ali imam trenutno 97 Ronaldo u ekipi 98, 98 Ronaldo, molim lepo, ku... Oh, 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 koliko će mu kartica biti brutalna, 98 Aldi Ronaldo, mada fucking šteta što ne možemo da ga dignemo dalje, ali nema veze, 98 Ronaldo uopšte nisi skočio s ratingom, što je jako zanimljivo, a nebitno, realno, 98 Ronaldo, kakva kartica, još duzem brate da ga istreniram, sine, bit će toliko bolestan, da je to strašno, šta ćemo da mu stavimo energiju ću, brate, da mu pojačam maks, brate, da bude totalno ludilo, brate. Može da igra i left wingera i right wingera, nema šta sve, ne može ovaj čovjek da igra. Bukvalno, savršena kartica je, savršeni 98 Ronaldo. Još kad ga, kad ga istreniram, bila bi ono mnogo kvalitetnija kartica. Ja mislim da ću sad uzem lagano da ga istreniram, ne znam na koliko i ne znam da li imam dovoljno igrača da ja njega uzem ono brutalno da ga istreniram. Ček da vidim... Ja ću ga istreniram na 10, pa šta bude, bude. Realno, brate. Kakva kartica, sine. Bože, bože, imali te da ovo vidiš? Majko mila, koliko je savršen. Koliko je bolestan, ovo nije normalno, brate. Ne, ovo je dominacija, totalna dominacija, brate. Kaka zna Bog, a vi ljudi bacite obavezno like. Ako želite da zadržim Ronalda u ekipi. <laughs> to, ako ne želite da ga prodam. Ne znam koliko trenutno košta 98 Ronaldo. Ako košta puno, dobro je. Ako košta malo, nije dobro. Uh, my watching. Ja mislim da sam ovdje stavio Ronalda. Ček, ček, ček da vidim. Brate, mnogo košta, brate. Mnogo košta. Biće ovdje, biće ovdje lepa zarada, brate, ako ga prodam ja sad, brate, sad mora kad sam ga već kupio, brate, <laughs> kad sam ga već upgradeo, sad moram i da ga probam u tekmi, brate, da vidim na šta to liči. Ima protivnik dobro ekipu, bit će ovo jedna vesela tekma, ali ja očekujem, ipak je ovo Ronaldo, debi u mojo, debiju mojoj ekipi, očekujemo njega, brate, je trik lagano, brate lagano hit trick i dva gola, brate. <laughs> znači pet komada. Imamo je dobar tim, realno. Nije lošu loša ekipa, brate. Stvarno ima dobru ekipu, ali vidi ovaj moj sastav. Ovo je prelepo, brate, pa ova ekipa ubija, brate. Ovo je savršena ekipa, znači i tu je Ronaldo, sine moj. Čim vidiš Ronaldo, su nije ti dobro, brate. Ubijam ga, vidi, ubijam ga 5-0. Kad <laughs> mi se zajebavali. Ali ubiću ga, ubiću ga, sine, znači, objasniću mu neke stvari. Samo lagano, samo lagano, brate. Nega nigdje nega da se žuri, sine znači samo lagana se igra odbranica, to je to, Kostiću smiri, znači ne daj mu da prođe, sine, ne, znači vidi prošla lopta, je, je li moguće da je prošla, vidi gdje je prošlo, sin, sad kad centrira, neće. To je, je idiot, brat, klasični idiot, nije centrirao, pa ja bi na njegovom mjestu dva po centrirao, nema vez, ajmo kontra, evo ga Roki. Evo ga Roki, brat, da vidimo kako igra Roki. Prvi kontant s loptom, dobra je bila lopta i onda sam pogrešio totalno. Ja sam sad preuzbuđen. uzbuđen, zašto mi je tu Ronaldo i sad će biti veselo. Provuci mu, ne njemu, brate, okoča, ide dole, on dodaje dole. Evo, on normalan, bre. Bravo. Kostić, bravo, smiri, evo ga Roki. <laughs> samo igram na Roki, <laughs> klasika je. To je to, lepa lopta, Bellingham trči, sine moj, samo probi Roki, desi ti unutra, brate, Roki, sine. Evo ga Roki. Dodaj Roki, bre ne, nije dobra lopta. Što nije prošlo, a sad će lopti, a nije uzorok Roki loptu, nema vez. Idemo, idemo nov napad, idemo lopta na, na koje ovo, koča, o koča, smirije o koča. evo ga roki. Dodaj mu sine, pa ja ne mogu da verujem, znači tri dana ti treba da mu dodaš, brate, si normalan, bre, bravo, bravo, kogo da si lepo, si muzo, ne, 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 on je dobro, primit ga, neću, gg, bravo, bravo, znači odbrana plus 1500, koliko je on dobro odbrano, sine, bravo, spusti mu, bravo, enoga, ga, Roki. Ajde, ajmo, trči, molim te, Roki, uđi unutra, da vidim kakav je Roki, brate. El ušo Rocky unutra, Rocky je li ušao Roki unutra? Roki je ušao unutra, idemo jedan ozbiljan centar, šut, Ronaldo je dole, si! Jebi ga, ja sam pokušati makazicama. <laughs> Zajebavam se. Dobar je, dobar je realno Ronaldo, brate. Nije dobar, brate, savršen je, sine, savršen je. Vidio, prelepa kartica, majke mi, znači potrošio sam toliko miliona, ne žalim, majke mi, nula 0 prvo polovreme. <laughs> aj, bit će bolje, aj, bit će, bit će veselije, bit će veselije drugo polovreme, sto posto, Ma iljadu posto, bre, evo ga Roki. Roki još nije gola dao, Roki video gola nije, ne da nije dao gola. nema veze. Nema veze, zašto se ja sprdam? Ja se mnogo sprdam, brate. Ne, pa ne, tamo, brate, pored njega stoji Kane, on dode radu. ja ne mogu da verujem ne ovo ovaj je i od kada je došao update, oni ne, uopšte ne dodaju tamo gde ja hoću da dodam, znači nije normalno. Daj Kostić uzmi loptu, jebemo mate, tako, ajmo brza neka kontrica, ajmo, bravo Roki, bravo Roki, trči sine moj lepi, ne može, brate, loptu ne mogu da motnu sine, kartica, savršena, prelepa akcija, lopte kod Maldinija, Maldini, sine moj, ja ne mogu da verujem da olik nije završio, daj loptu Rokiju, Roki će ovo da završi izuzetno i profesionalno. Roki, roki! Joj, bože! Kako on je završil? Zakaj on je završil? Nisem jasno, ampak nema veze, evo ga, si! Elosi, ni osi, ovo, ovo je blank. Blanksu, blank su. Blank, su. Gradi mu loptu, molim te, daj bre, trebali smo da mu damo gol tri puta, sine. Šta radite bre, jebote, ste normalni. Joj, meni na golo onana, sine, ako me probi, ako šutne, će mi gol sto posto, bre, onana kreten. Ne, ne, samo ne daj bre, Maldini, molim te, bravo, Maldini, doktore, ti kralju, e. Lopta, spusti mu, bravo, spusti mu nazad, bravo, trči Roki, jebote, da li će mu dodati jednom loptu kako treba? Sad je ovaj u offside, -u, gledaj, ovo nije, dobro je. Eno ga Roki, ubaci mu, molim te, evo ga Roki, molim te, daj ga. U, kakav go, Rokija, sine moj. Uuuh, ha, kakav doktor. Kakav doktor je ovaj rocky brate. Kako ga je lik dao ovo je nehumano, sine. Ovo je nerealno, brate. Ovo je bombona. Ovo je ludilo mozga, brate. Kakav go, bre. Kakav go, kakva ludnica, sine. Roki za pobedu je savršen ovaj Roki, majke znači možda pričaš znači ima i prijem lopte i, i ne možeš da mu otmeš loptu i savršeno sve radi, koliko je dobar ovaj Ronaldo, koliko je ovu ovaj to nije normalno, samo da ne primim gol, na kome je faul? Brate, ja ne mogu da da su mu dali faul, ma sudija potplaćam 100%, bre, Roki kradi loptu je, <laughs> i odbranu može Roki da igra, sve može, brat, Roki je, kako mu nije oteo, to mi nije jasno. Roki, izađemo. Bravo, Roki, ti doktore. Roki igra sine kao nikade. Drži ga dole, drži ga dole, molim te. Izbi, izbi, izbi. Bravo, dobro. Idemo odmah kontra. Eno ga, Roki, gore. Gore, Roki, sine. Znači, samo mu batiše. Eh to Roki, kako je primio, joj, šteta što nije prošao, kako prijem ima. Ovaj rok je savršen, majke mi, to je to iskreno za ovu utakmicu, nadam se ste uživali. Rok je očeo. ne da je opravda očekivanja, nego mu je kartica savršena, brate, savršena, prebolestan je. Čak razmišljam da ga zadržim u ekipi, iako realno mogu da ga prodam za brdo para, tako da... <gledanje> Vi obazbacite like još ovakvu kontenta i to je to, vidimo se u sljedećem klipu, hvala što ste gledali.